Pa prvo, želim pozvati sve da izađu naravno na glasanje, jer to je i obaveza i dužnost i odgovornost i u nas da biramo one ljude koji će u iduće 4 godine voditi Hrvatsku državu. Očekivanja su dobra, jer nema niti jedan razlog da očekivanja ne budu dobra. Radi se o tome da je u protekle 4 godine, a onda još prije toga u protekle 4 godine, ono što smo činili, radili, nije bilo samo za dnevnu temu, nego radili smo strateški, planski, stvari koje su bitne za Hrvatsku, stvari koje su bitne za ljude koji žive u Hrvatskoj, stvari koje su bitne za sve nas zajedno. I mislim da u proteklih 8 godina jednostavno stvari koje se događaju se stvarno u korist Hrvatske države i hrvatskog naroda u svakom smislu. I naravno da očekujem da ćemo nastaviti dalje to raditi. Jednostavno nema niti razloga, a nema niti niti jednoga razloga nema da se taj smjer Hrvatske mijenja i da biramo nešto što u ovom trenutku svakako niti je provjereno, niti je organizirano, niti je dobronamjerno, a niti je moguće uopće voditi na takav način Hrvatsku kako oni to iz opozicije propagiraju. Kako procjenjujete izlaznost? Samo i može li na nju nešto utjecati s obzirom na vrijeme i na... Izlaznost je srijeda. Prvo je to, ok, neradni dan, naravno, i to sve što je. Srijeda je i definitivno neobičan dan za izbore. Moguće da će se tu povećati broj izlaznosti, ili da će se smanjiti, ja to ne mogu procjenjivati. Još uvijek službene podatke nemamo, ali ja mislim da će izlaznost biti veća nego što je bila pre 4 godine, iz razloga zato što smo onda glasovali u doba korone. I ipak je bilo nekako ograničene su bile aktivnosti. Mislim da će biti izlaznost veća. Biti želio bi da bude izlaznost što veća. Na kraju volio bi da izbori u Hrvatskoj buduće da svatko ima obavezu za izbore. A onda poslije kada izađemo svi na izbore, onda poslije više nema komentiranja da nismo dobro birali ili da je birali smo neka manjina ili je netko uzio ili mrtvi birali, ne znam ja što. Nek izađu svi na izbore, neka kažu šta žele, kako žele, kako vide Hrvatsku i onda 4 godine tako Hrvatsku i graditi, raditi i u tom smjeru voditi.